Ovi teroristički napadi u Briselu pokazuju da smo suočeni sa problemom koji je vjerojatno i veći nego što nam se ponekad čini. Izražavam solidarnost i sućut žrtvama i njihovim obiteljima. U Briselu je proglašen najviši stupanj sigurnosnih mjera. Nekoliko metara od mene nalaze se vojnici sa dugim cijevima. Očekujem profesionalno djelovanje belgijskih snaga sigurnosti, ali jednako tako i više suradnje među europskim sigurnosnim službama, zbog čega, zbog izostanka koje do sada zapravo ta borba protiv terorizma nije bila efikasna. Svi moji suradnici i svi Hrvati koji se nalaze ovdje u Europskom parlamentu su sigurni. Naravno, trebamo biti mirni i nastojati da iskorijenimo zapravo temelje ovoga zla.